Dobar dan svima, ja sam Magdalena Krpina-Zdilar, koordinatorica Hoda za život. I evo, hvala svima što ste nam došli na konferenciju za medije. Želim reći kako je ove godine organiziramo čak 4. Hod za život koji se odvija u 5 gradova, na što smo jako ponosni, i to u 2 subote. 18.5. ćemo organizirati u Osijeku i Rijeci, a 25.5. organiziramo u Zagrebu, Splitu i Zadru. Svi ste pozvani, bit će nam drago vidjeti što više ljudi, u što većem broju. Evo, ja sam prošle godine sudjelovala u Hodu za život i moram reći da je to jedna super atmosfera. Puno je veselih ljudi koji podržavaju život od začeća do prirodne smrti, ali ne samo to, nego dajemo podršku svim ljudima i svakom životu, odnosno majkama, tatama, djeci, starima, mladima, isto tako i toj, nažalost, danas najnezaštićenijoj manjini u Hrvatskoj, nerođenoj djeci. Može kolegica. Dobar dan, ja sam Andreja Kotnik i također sam u organizaciji Godišnjeg hoda za život u Zagrebu. Evo pa, najvažnije ljudsko pravo svakog čovjeka je pravo na život. Znanost i zdrav razum nam govori, a znanost potvrđuje kako zapravo ljudski život počinje začećem. I smatramo da, evo, 9 mjeseci u trbuhu koliko čovjek provede kao nerođeno dijete je zapravo jedna od faza ljudskog života. I evo, smatramo da jednostavno u demokratskom društvu je potrebno iznositi te znanstvene činjenice, potrebno je iznositi jasan stav o tome da se u našoj zemlji zapravo treba štititi svaki i poštivati svaki život, kao i zaštititi svaka žena. Zašto? Naime, 2/3 žena u Hrvatskoj koje su počinile pobačaj kažu da su to počinile zato što, evo, zbog teške ekonomske situacije ili zbog pritiska okoline. Dakle, evo, smatramo da jednostavno žene koje odlaze na pobačaj, i to potvrđuju istraživanja, nemaju sve znanstvene činjenice o razvoju djeteta koje bi im bile potrebne da donesu informiranu odluku potrebnu za, informiranu odluku za pobačaj. Evo, tako da što se toga tiče, neke znanstvene činjenice, evo, 18. dan začeća počinje kucati srce djeteta, 10. tjedan do kad je dopušten pobačaj u Hrvatskoj, dijete osjeća bol, to je znanstveno dokazano, miče se, dakle postoje već neki refleks, tako da, evo, to su sve neke činjenice za koje smatramo da bi svaki čovjek, dakle u Hrvatskoj, i muškarac i žena trebali biti obavješteni o tim biološkim činjenicama i zbog toga zapravo i hodamo između ostaloga na Hodu za život. Dobar dan, ja sam Filip Žekić, koordinator Hoda za život. Hod za život, kao što je kolegica rekla, održat će se u Zagrebu 25. svibnja. Okupljanje je ovdje na Zrinjevcu u 10 sati. Od tuda ćemo krenuti preko trga Bana Jelačića, Ilice do Markova trga. Hodamo za najugroženiju manjinu u Hrvatskoj, nerođenu djecu. Na Markovu trgu će biti prigodan program. Stoga pozivamo sve naše sugrađane, mlade, one nešto starije, roditelje s djecom da dođu, da zajedno u jednom pozitivnom, radosnom, miroljubivom ozračju slavimo život i dokažemo na potrebu da se zaštiti pravo na život svakog čovjeka, i onog rođenog i onog nerođenog. Evo, hvala. Kako mislite da baš 25. na dan predizborne šutnje nekako preskočiti političke poruke? Pa evo, svima je sporno to pitanje zašto taj datum, međutim evo imamo 2 vikenda, 18. svibnja također se održava Hod za život. Ti datumi su određeni puno prije i kako smo prije znali reći, nama je bilo koji dan dobar za hodati, za zaštitu za život, od rođenja, od začeća do prirodne smrti, pa tako i ta subota, jednostavno nema razloga, ovo je građanska inicijativa i ne želimo nikakvu posebnu političku poruku slati. Dobro, ali na vašim majicama stoji za život, obitelji, Hrvatsku, to je prilično sugestivna poruka za određene birače na dan predizborne šutnje. Dakle, mi hodamo za svaki život. Hrvatska, obitelj i zapravo to su naše temeljne vrijednosti. I bez zaštite nerođene djece nema ni obitelji ni Hrvatske. Tako da evo, to smo tako zaokružili da bude jasno da su to naše temeljne vrijednosti. Tako je, dakle mi ovaj naziv koristimo od prvog Hoda za život, znači 2016. godine, i zapravo svake godine održavamo Hod za život u 5. mjesecu. Svake godine se nešto na neki dan održava.
mislim da nema smisla Ali prilično je jasno koja lista za europske izbore podržava te vrijednosti. To zapravo znači da će taj dan se nekako promovirati lista na dan kad se ne bi trebalo o tome pričati. Naravno, gledajte, političari o tome ne bi trebali pričati, naravno, Dip je rekao svoje, ali radi se o tome da mi hodamo za život svake godine, zna se zašto hodamo, zna se da želimo da se te znanstvene činjenice o tome da život počinje začećem čuju, da naši saborski zastupnici čuju poruku i razumiju poruku koju mi govorimo i kako će se to odnositi, kako će se to odraziti, hvala. Odraziti zapravo u toj političkoj kampanji, to zapravo nema veze s nama, to nije naša stvar. Tako da, evo, rekli ste da vam je svejedno koji dan. Zašto onda baš dan predizborne šutnje? Ili to slučajnost ili ipak podrška određene skupine kandidata? Taj dan je odabran puno prije nego što je najavljen dan predizborne šutnje. Tako da eto... Ali mogli ste ga promijeniti svejedno. Gledajte, pa zašto bi mijenjali, kako to veze ima sa predizbornom šutnjom? Taj dan se događa nekakva utakmica, koliko smo čuli. Dobro, pa ali neće se ovdje... premjestiti utakmica, ali ovo nema veze sa politikom u tom smislu. Da, ali nije ni ovo političko pitanje, ovo je građanska inicijativa. Ali vi kada kažete za obitelji Hrvatsku sugerirate da ljudi koji se ne slažu s vama nisu za obitelji Hrvatsku, a to jesu političke poruke na taj dan. Gledajte, meni nije jasno tko u Hrvatskoj ne bi bio za obitelji za Hrvatsku. Pa točno, o tome se i radi, ali kažem, vi sugerirate da ste samo vi za obitelji Hrvatsku kada hodate za i život i obitelji Hrvatsku. Razumijete što vas pitam? Na hod za život su dobrodošli svi. Dakle, svatko ko podržava svaki život, ko podržava obitelj, svaku obitelj i ko podržava našu Hrvatsku. A recite, ako su 2/3 žena odluči se na pobačaj zbog ekonomskih razloga ili zbog pritiska okoline, što su nam 1/3 koja se odlučuje, koja hoće pobaciti? Jesu oni protiv obitelji Hrvatske? Pa gledajte, to su sad može biti različitih situacija. Ja ne mogu reći za što su one ili nisu. Evo, mogu reći ako se odluče na pobačaj da nažalost nisu za život. A da li su za obitelji Hrvatsku, to treba pitati njih. Koga očekujete od političara iz drugih stranaka? Mislim, vidjeli smo i Štira, tada je bio u HDZ-u, vidjeli smo i suprugu od tadašnjeg premijera Oreškovića prije 4 godine. Koga očekujete da će doći ove godine, ako može gospodin da nemamo lože za ovdje? A evo, ne razmišljamo sad točno. Možete samo stati malo. Pa ne razmišljamo o pojedincima. Evo, ja sam uputili smo poziv svim ljudima dobre volje i sugrađanima. Tako da ne razmišljamo o tome sad ko će doći. Voljeli bi da svi dođu. Očekujete li Karla Resslera? On je nekad hodao za život, da predvodi listu HDZ-a. Tko god želi je pozvan. Evo, hvala, ako nemate više nikakvih pitanja, to bi bilo sve. Budući si 2 nova grada, koliko očekujete ljudi? Očekujemo veliki odaziv u Osijeku i Zadru. Vidjeli smo tamo ima volontera, oni su se sami javili, izrazili su volju i želju, pa eto, vidjet ćemo 18. koliko će doći biti ljudi, ali očekujemo odaziv. Evo, hvala vam. Hvala.